Povodom predstojećih praznika učenici Tehničke škole Gradiška i ove godine posjetili su mališane koji se liječe na odjeljenju pedijatrije Gradiške bolnice i tom prilikom im uručili novogodišnje paketiće. Upravo smo podijelili paketiće na pedijatriji djeci i drago mi je što sam usrećio djecu dok su u bolnici, dok im baš nije tako nešto do veselja. Fino smo dočekali osmijehom, dao sam im paketiće i bili su jako veseli. Mališane su uspjeli obradovati nakon što su učenici uspješno realizovali akciju Jedan slatkiš, jedno dijete i tako prikupili sve što je potrebno za novogodišnje paketiće. Skupili su određen broj slatkiša i formirali 64 paketića. Jedan dio smo donijeli ovdje na dječji odjel u bolnicu, našu bolnicu, a ostatke ćemo uručiti porodicama sa 4 i više djece i porodicama koje su korisnici Centra za socijalni rad, znači u saradnji sa Crvenim krstom i sa Centrom za socijalni rad našim. U prethodnom periodu jednom smo isto navraćali ovdje u dječju bolnicu i donijeli paketiće i uručili djeci. Djeca su obradovana. Koristimo svaku priliku da naše učenike usmjeravamo na društveno koristan rad i na humanitarni rad i oni se rado uključuju i odazivaju velikom broju. Svi učenici su učestvovali u akciji, skupljali su novac na nivou odjeljenja i onda su po dogovoru otišli i kupili slatkiše, kupovali su i školski pribor, kupovali su bojanke, znači sve ono što može djecu obradovati i što im može poslužiti da uživaju u predstojećim praznicima. Učenici Tehničke škole u Gradišci već duži niz godina realizuju akciju Jedan slatkiš, jedno dijete. Nastojeći kažu da i u buduće novogodišnjim paketićima razvesele svoje male drugare.